Sutra ćemo u Hrvatskom saboru imati raspravu o njegovom raspuštanju. Zašto to tražimo? A mislim, razloga je toliko da bih mogao nabrajati doslovno do početka sutrašnje rasprave, ali probat ću se koncentrirati samo na stvari koje su se događale u zadnjih nešto više od godinu dana. Afera INA, gdje je nestala milijarda kuna. Afera plin za cenu. Nakon toga, afera mreža. Lex AP. I kao kruna svega toga, imenovanje Turudića, SMS poruka i sve ono što se ovdje događalo, pokazatelji su da mi imamo s jedne strane potpuno korumpiranu vlast, a s druge strane vlast koja se ne može baviti ničim smislenim osim aferama. Kada u sve to dodamo cirkus kojeg su napravili sa primjerice koeficijentima u javnim službama, kada tome dodamo činjenicu da standard hrvatskih građana rapidno pada, bez obzira na to što BDP raste, što je još jedna od velikih tragedija, da rast mirovina zaostaje za rastom proračuna, potpuno je jasno da ova vlada ne može ispuniti ono što građani od nje očekuju. A to je da imamo državu koja funkcionira. Ova vlada je gotova. Možda ona to još ne zna, možda je ona koncentrirana na prebrojavanje zastava, a ni to ne zna napraviti kako treba, ali činjenica je da ova vlada na čelu sa čovjekom reduciranim u mišljenju ne može ispuniti niti ostvariti ono za što je dobila povjerenje građana i saborskih zastupnika. I upravo zato tražimo da se ovaj Sabor raspusti, da idemo na izbore i da građani odluče o smjeru u kojem Hrvatska treba krenuti. I još jedan razlog tome je da se ti izbori dogode što prije, kako bi mogli spriječiti da ovo zlo od Turudića doista i dođe na čelo državnog odvjetništva i počne raditi štetu. Može li postojati predizborna koalicija sa svim strankama osim Možemo? O svim oblicima predizbornih koalicija razgovarat ćemo i kada ih dogovorimo, to ćemo i reći. Kad kažete o svim oblicima, podrazumijeva li to je ono najvažnije pitanje koje vas stalno pitaju, a to je da Možemo ide sa SDP-om u svim izbornim jedinicama za. Dakle, čuli ste što sam ja rekao i način na koji sam ih pozvao. Čuli ste da sam vrlo jasno rekao da su naša vrata otvorena. Čuli ste njihov odgovor da oni ne žele u koaliciju u svim izbornim jedinicama. Dakle, očito je da ćemo razgovarati samo o točkastoj koaliciji. To je vam prihvatljivo? Ja nisam rekao da će se bilo koja od tih koalicija dogoditi, već sam rekao razgovaramo, razgovarat ćemo i kada se dogovorimo, onda ćemo to i reći. U načinu dobili ste, ja vam reći, pojednostavljeno reći u dva potrošenice same Benčić. Kako se nudi treći put? Ja sam nešto rekao i nemam potrebu to dodatno elaborirati. Kako se sjećate? Smatrate li to košenicu? Ne. Ona cijelo vrijeme zapravo izbjegava da konkretan odgovor želi ili ne s SDP-a. Kako se sjećate vi kao lider najveća oporbene stranke? Svaka od naših političkih stranaka ima viziju u kojem smjeru bi Hrvatska trebala krenuti i kako to ostvariti. Mi smo svoju viziju predstavili građanima i drugima, kad kažem drugima, mislim s jedne strane i na medije, s druge strane mislim na političke aktere, a oni koji smatraju da imaju bolji prijedlog, elaborirat će ga sami. Zašto nam današnjem sastanku nije bilo predsjednika socijaldemokrata ili saborskog zastupnika? To je pitanje koje njima morate postaviti, nisam njihov glasnogovornik, niti mi pada na kraj pameti to biti. Dobro, ako ste zvali sve, odlučujem da imate neku povratnu. Kolege iz kluba socijaldemokrata su postali svog predstavnika koji je sudjelovao na sastanku, a koordinirati po drugim klubovima i određivati tko će biti njihov predstavnik nije moj posao. Jeste li vi radikalna ljevica? Pa, ja mislim da sam ljevičar. Ja mislim i živim kao ljevičar. Neki se s time ne slažu, drugi me svrstavaju u radikalnu ljevicu. Uhićen je ovaj napadač iz Zadra. Jeste zadovoljni brzinom reakcije? Ako se ne varam, dotični se sam predao policiji, tako da čije reakcije, njegova ili policije? Ono čime nisam zadovoljan je primjerice reakcija ministra Šime Erdića. To što je on izjavio je sramota, nečuveno i zbog toga bi u svakoj i ole normalnoj državi letio iz vlade. On je optužio žrtvu divljačkog napada
da ga je izazvala. A isto tako, nisam čuo niti gradonačelnika grada Zadra, gospodina Dukića, da se ograđuje od onoga što se događa u njegovom gradu, nisam čuo niti premijera Plenkovića da osuđuje sve divljačke napade koji su se dogodili na kolegu Radetu, već okolo ide i cmolji kad se nešto vidi kao ugroza njega, a kada se evidentne ugroze drugih događaju, onda to ne postoji. Onda idu nekakva lamentiranja o Hrvatskoj kao sigurnoj državi. Pitajte primjerice djecu iz Vukovara koliko je Hrvatska doista sigurna država. Što, po čemu ste vi ljevičar? Ljevičar sam po vrijednostima i stavovima koje zastupam. Ljevičar sam po politikama koje moja stranka provodi i zastupa. Dakle, mi smo lijeva stranka, socijaldemokratska stranka. Ako pogledate i programe koje smo predstavili u zadnjih nekoliko godina, to su lijevi programi. Od društveno poticane stanogradnje, od programa za povećanje mirovina, od programa za povećanje plaća, od našeg prijedloga i vizije izmjena zakona o medicinski pomognutoj oplodnji, od naših prijedloga za korekcije i popravljanje zakona o radu. To su lijeve ideje, lijeve politike, porezne nekretnine. Pa i mnoge stvari koje su se događale prije. SDP-ova vlada je primjerice uvela porez na kapitalnu dobit, uvela je porez na kamate na štednju. Dakle, mi smo lijeva stranka i takve politike vodimo. Znači, porez na nekretnine bi bio opcija kako bi došli na vlasi uvijek? Porez na nekretnine kao sredstvo aktivacije, stotina tisuća nekretnina koje stoje prazne i kupljene su zato što neko špekulira je u Hrvatskoj nužnost. Sinoć sam gledao jednu emisiju koja je govorila o problemima stanovanja u Splitu i o ljudima koji si ne mogu priuštiti nekretninu. U Zagrebu je cijena najma nekakva prosječna jednosobnog stana 600 eura mjesečno. Dakle, ako neko mora uzeti jednosobni stan, plaćati 600 eura, kad na to dodamo režije, kad na to dodamo cijenu hrane, što od takvog života ostaje? E, upravo zato želimo uvesti takav porez kao način aktivacije. Za prvu nekretninu u kojoj ljudi žive, plan je da to ostane na razini komunalne naknade. Tamo gdje se nekretnina koristi, pa i primjerice legalno iznajmljuje, na to iznajmljivanje plaćate porez, to bi bio rabat. Ali ako ste špekulant, ako ste banka ili utjerivač dugova, koji drži stotine ili tisuće nekretnina praznima i čeka da cijene narastu, Boga mi ćete platiti porez, a mi ćemo od toga graditi stanove koji će onda ljudima biti dostupni po normalnim cijenama. I onda kad me pitate jesam li ljevičar, evo vam jedne potpuno lijeve politike. Koje mjere mislite da treba zadržati na 1.4. Vlada ide sa jednim prijedlogom, vidjet ćemo što će to biti, znamo sigurno da sada u javnom savjetovanju ostanak PDV-a neće biti 5%. Ono što se pokazalo kao korisnim, to treba zadržati. A to su mjere koje idu prema energentima. I to je činjenica. Ono što se nije pokazalo kao korisnim, treba preispitati. Podsjetit ću da snižavanje PDV-a na određene proizvode nije dovelo do smanjenja cijena tih proizvoda. Dapače. A država, vlada, HDZ-ova vlada, ne želi uvesti poseban porez na ekstra profit trgovačkim lancima. Dakle, HDZ je dozvolio trgovačkim lancima da profitiraju na inflaciji i ne želi koristiti mjere koje im stoje na raspolaganju. I to je činjenica. Ista stvar kada govorimo i o bankama. Pa, isto vaš komentar na izjavu glavne europske tužiteljice da ona misli da ne bi zapravo da se premijer htio miješati u rad istrage. Dakle, to je izjava koju je ona dala u okviru svojeg posla, ona se ne bi trebala petljati u politička zbivanja, ona bi trebala biti neovisna i ona to čini. Međutim, činjenica je da Plenković nije govorio što Ured europskog javnog tužitelja treba raditi. Tako da, ako govorimo o poslu europskog javnog tužitelja, tu doista se nije petljao u njihov rad. Je dao jasnu uputu što bi trebao raditi DORH i što bi trebao raditi Turudić. Dobro, e, tu se... Dobro, ne bi trebala i to, ali ne
Dopustite da ja imam svoje viđenje onoga što je Plenković rekao, jer još uvijek vjerujem svojim ušima i svojim očima, a ne onome što mi neko nameće. Plenković je doslovno dao uputu, Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske kako bi se trebalo postaviti prema Uredu Europskog javnog tužitelja u slučaju geodezija i u slučaju Nine Obuljen. Doslovno im je rekao da trebaju tražiti i zazvati sukob nadležnosti kako bi ga Turudić sutra mogao riješiti na način kakav je prezentirao sam kad je odgovarao, čini mi se da je bio na upravo N1, kada je vrlo jasno rekao da on smatra da je Ured Europskog javnog tužitelja suvišan.